S nama je sugovornik koji je jučer rado razgovarao na ovu temu, Marinko Gorec, vojni analitičar. Želim vam dobar dan, dobrodošli u Novi dan. Dobar dan. Evo, idemo krenuti od ovog o čemu je upravo govorio naš uvodni prilog, a to je izvoz ukrajinskog žita. Moramo reći gledateljima jednu zanimljivost. Naime, na dan mornarice Rusije, 30. srpnja, i sam Putin je nazočio o tome, no nije bilo baš jednostavno sve to gledati u sjeni ovoga što se događalo s ukrajinske strane. Dakle, da su tri broda, ako se ne varam, ispravite me naravno ako griješim, uspjela probiti blokadu kako bi se oslobodio ovaj pomorski put u ukrajinskom žitu. Da, ali pazite, to su pokušaji koji su vrlo riskantni. Ukrajina je riskirala i uspjela. Kako će biti u daljim aktivnostima, kako će biti dalje, to ćemo tek vidjeti. Činjenica je da se takve situacije su vrlo, vrlo riskantne za onog koji tako nešto pokušava. Probijanje pomorskih blokada uvijek je vrlo nezgodna situacija, vrlo nezgodna stvar, kako za onog koji je uspostavio blokadu, tako i za onog koji pokušava probiti blokadu. Za njega naravno daleko riskantnije nego za onog koji uspostavlja blokadu. Ova opcija koja je ponuđena, koju je Republika Hrvatska ponudila Ukrajini, je jedna od pomoći koja u svakom slučaju može biti korisna. Ne samo za Ukrajinu, može biti korisna općenito za sve one zemlje koje su potrebne ukrajinskog žita. Tako da ponavljam, mogu samo opet ponoviti, ne radi se o vojnoj opciji, ne radi se o vojnoj operaciji, radi se samo o klasičnom gospodarskom pomaganju i u jednoj značajnoj situaciji humanitarne pomoći. Da, za sada. Međutim, u svakom trenutku Rusija može napasti neki od tih brodova i ta ruta može biti prekinuta. Može, ali mislim da do toga neće doći. Naime, i Rusija jako dobro zna koje bi bile međunarodne konotacije takvog jednog čina, i bez obzira što na neki način vrše pritisak i blokadu na ukrajinske luke i na pomorske komunikacije njihove, nisam siguran da bi se baš usudila napasti, odnosno bolje rečeno potopiti nenaoružani trgovački brod. To bi ipak nosilo sa sobom sasvim drugačije međunarodne konotacije. To bi bilo klasično gusarenje, tako da vjerujem da za to nisu ipak spremni. Naravno, mogu se ukrcati na brod, mogu raditi komplikacije, mogu zatezati promet i tako dalje. I mislim da će to i raditi tako da toga dođe. Dobro, nadajmo se da do toga ipak doći neće, da će žito normalno kolati, da će otići do onih odredišta do koje treba, a to je prvenstveno Afrika, gdje znamo da je glad na svom vrhuncu već nekoliko posljednjih godina. No, idemo se mi vratiti na ratne operacije koje se nalaze na samom bojištu. Puno se očekivalo od ukrajinske protuofenzive, međutim, one kiše, kažu neki analitičari, ne znam slažete li se vi s njima, su prekinule to vojno djelovanje u onom smislu i jačini u kojoj su to Ukrajinci željeli, ali ipak napretka ima. Pa kad govorimo o ovoj ofenzivi, vidimo da nema nekakvog većeg pomaka na teritoriju. Nema nekakvih većeg pomaka na bojištu, operacije jesu vrlo žestoke, sad kiša može biti recimo nekakvo opravdanje kao takvo, da možda se smanjio tempo napada, da možda na neki način se smanjila intenzitet borbenih djelovanja, ali činjenica je da Ukrajina za sada i Ukrajinci za sada počeli su znatno intenzivnije borbena djelovanja, nemaju previše vremena na raspolaganju, oni moraju svoju ofenzivu dovršiti u sljedećih nekoliko tjedana. Mislim da ćemo daleko više znati krajem ovog mjeseca i najduže do sredine sljedećeg mjeseca. Dobro, ako ne možemo pripisati sve kiši, možemo li pripisati onda tome da je možda ipak se preračunala Ukrajina kada je računala na određeno borbeno streljivo i na oružanje koje je trebalo doći iz drugih zemalja?
Pa, mislim da Ukrajina dobiva jako puno toga. Ukrajina dobiva intenzivnu vojnu pomoć od Zapada, na kraju krajeva da ne bi dobivala tu pomoć u takvoj mjeri i u tolikim količinama, mislim da bi borbena djelovanja već sasvim drugačije izgledala. I pitanje je kako bi bila sudbina Ukrajine kad ne bi bilo takve intenzivne pomoći sa Zapada. Tako da činjenica je da dobivaju puno toga. Funkcionalno koriste to što dobivaju. Ne može se reći da se Ukrajina na neki način, ne, kako se on kaže, da je Zapad na neki način kriv zbog toga što Ukrajina ne dobiva tolike količine materijala koliko dobiva. Jednostavno, takva je situacija kakva je. Svaki rat na kraju zakuhaju i započinju političari. Vode ga vojnici, a završavaju diplomati. Postoji jedan ozbiljan problem u svemu tome. Kada se političari počnu petljati generalima u vođenju rata, a to je bilo u povijesti puno puta slučaj, od tada ta strana gubi rat. Nadajmo se da se neće to dogoditi u principu. Dobro, evo, nadajmo se da neće, ali što kažete na to, na još jednu stvar koju nismo dotaknuli jer nismo imali prigode razgovarati, na Prigožina i na micanje njegovih, dakle, plaćanika sa fronte. Kažu da se one sada uvježbavaju i bore na području Bjelorusije, a druga informacija pak kažu da im je Putin ponudio da se jednostavno priključe regularnoj vojsci. Što mislite da je u to istina ili jednostavno došlo do njihove diobe? Također, kažu za Prigožina da je zapravo već odavno mrtav, da ovo sve snimke koje gledamo, dakle fotografije zapravo koje gledamo, da nisu stvarne. Što se tiče sudbine grupe Wagner, moramo prije svega shvatiti da je to skupina koja je Rusiji još uvijek nužno potrebna. To je skupina koja ima svoje ključne pozicije i mjesto u Africi i u pojedinim afričkim zemljama. Oni su tamo vrlo bitan čimbenik koji na neki način i određuju određene politike i unutarnje strukture tih zemalja. Na kraju krajeva i ovo što se događalo u Nigeru nije slučajna stvar. Ne mogu ni na koji način reći točno, to ne postoje konkretni dokazi da je tu Wagner kao tako se pokazao kao ključni čimbenik, ali da ima svoj utjecaj, da. Što se tiče ovoga što ste rekli, da je Wagner na neki način i dijelom participira, da tako kažemo, u obuci bjeloruskih snaga, definitivno da. Ali isto tako vjerujem da će se i jedan dio tih snaga moći priključiti redovnim ruskim postrojbama i sudjelovati i dalje u borbenim djelovanjima u Ukrajini. Što se tiče same Prigožinove sudbine, vrlo teško sada je bilo što reći. Ako je istina da je on još uvijek živ i funkcionalan, u tom kontekstu onda se može isto tako staviti i onaj njegov takozvani operetni pokušaj ili bolje rečeno predstava od vojnog udara u kontekst dogovora sa Putinom, odnosno sa najvišim ruskim vlastima. Naime, taj pokušaj vojnog udara definitivno je Putinu pokazao ko je za njega lojalan, ko nije. I možemo i vidjeti na neki način koliko možemo pratiti uopće, jer je to isto tako prikriveno određenom tajnošću, da dolazi do čistki unutar vojnih redova Rusije. Vidim da nema više generala Surovikina nigdje na vidiku, tako da li se nešto s njim dogodilo, što se dogodilo, to ćemo tek saznati u daljoj budućnosti. Ako je to. Ako Prigožina više nema, nego su sve to nekakve snimke, onda je vjerojatno to opet nekakva druga opcija i situacija koja se zna samo na prostoru unutarnjih odnosa unutar Rusije. Da, nemamo dobre informacije niti s jedne niti s druge strane. Imamo samo ono što nam dolazi na kapaljku s obzirom da je ratno područje. No što kažete na ove, još moram pitati, zračne napade? Kažu Ukrajinci da se rat sada preselio i u Rusiju, vole to reći, s obzirom na dronove koji lete iznad, dakle, Moskve i drugih gradova u Rusiji.
To se moglo očekivati, to su Rusi trebali očekivati i jednostavno kad se uđe u jednu takvu kampanju, onda možete očekivati da će i na vašem teritoriju se odvijati slične situacije, odnosno pokušaj borbenih djelovanja ili prinos borbenih djelovanja kao što to Ukrajina sada radi. To je legitimno, to je u borbenim djelovanjima normalno, to je u ratnoj opciji razumljivo. Sad, koliko je snažna ruska protuzračna obrana, toliko će i ti dronovi biti više ili manje učinkoviti. Dobro, a je li vam se čini da je Putin, neki kažu sada spremniji nego ikad sjesti za pregovarački stol? Ne znam po čemu su to zaključili, znate li vi možda? Pa Putin uvijek tvrdi da je on spreman za pregovarački stol. Sad, koliko je to istina, to je druga priča. On stalno se deklarira kao čovjek koji je uvijek spreman sjesti za pregovarački stol, ali to ukrajinska strana kao takva neće. Normalno, nijedna normalna strana to ni ne bi htjela prihvatiti one uvjete koje Rusi nude. A Rusi doslovno, to je Putin doslovno nudi, nema problema, ovo što smo uzeli naše je, a onda ćemo sjesti za pregovarački stol. Naravno, na tako nešto Ukrajinci ne mogu pristati i u ovom segmentu. Tako da mislim da će ovaj sukob još dosta potrajati. Dobro, dakle ne možemo opet i dalje predviđati kada će biti kraj, ali možemo li predviđati tko bi se mogao sada, nakon što je to pokušala prvo Francuska, pa onda Kina tu i tamo, pa Turska najviša možda, pojaviti kao medijator. Bi li neko novi mogao to postati? Vrlo pored Kine i Turske, vrlo teško. Na kraju krajeva to su dvije, da tako kažemo, relevantno međunarodna subjekta koji su se ponudili i koji bi u ovoj situaciji jedini mogli na kraju krajeva biti ozbiljan medijator u svemu ovome. Mislim da tu bi Kina mogla odigrati značajniju ulogu. Dobro, što je sa, onda to se kosi sa ukrajinskim ulaskom u NATO? Kosi li se? Pa to će biti stvar medijacije, to će na kraju krajeva biti stvar pregovora. Ukrajina želi, teži da bi ušla u NATO. Ona već u velikoj mjeri je ovladala određenim vještinama, strukturama, saznanjima, naoružanjem, tehnikom koju je NATO u ovom slučaju pruža i pomoći kojeg od NATO-a ima. Naravno, Rusiji to definitivno nije u interesu. Kako će se sve to završiti, to će, ja vjerujem, biti stvar pregovora kad do njih dođe. Jeste li očekivali da će rat potrajati toliko dugo? Evo, više od 520 i nešto dana smo, dakle, svjedoci da u Ukrajini rat ne prestaje. Nažalost, kako je kampanja krenula i kad se vidjelo da neće završiti onako kako su Rusi planirali da će završiti, tada je postalo jasno da će biti to dugotrajna priča. Još uvijek se ne vidi završetak te priče. I imam još jedno pitanje, vjerujem da ste pročitali oko mučenja ruskih zatočenika od strane Ukrajinaca, čak i na seksualno zlostavljanje, dakle neki kažu da je to sve slično i podsjeća ih na američki Guantanamo. Ja mislim da sam jednom prilikom već rekao da se na prostoru Ukrajine događaju užasne grozote. Ne bi ulazio u detalje. Činjenica je da ovaj rat sa sobom nosi stvarno užasne grozote s jedne i s druge strane i tek kada se priča završi, onda će se otvoriti, mislim kad se rat završi, onda će se otvoriti i tekako dosijeji i potrebe za međunarodnim sudovima, za suđenjem za ratne zločine, tako da pustimo sada to onom trenutku kada do toga dođe. Nažalost, ovaj rat sa sobom nosi strahovite grozote. To mogu samo ponoviti. Da, kao i svaki rat na kraju krajeva. Gospodin Ogorec, da, nažalost, voljeli bismo da takve scene doista ne gledamo u ovim vremenima u kojima danas živimo, kada se volimo hvaliti da smo otišli jako puno naprijed i učinili puno toga za svijet. Dakle, kada govorimo o novim tehnologijama, o umjetnoj inteligenciji, a onda se dogodi nešto ovakvo. Najljepša vam hvala što ste pronašli vremena za N1. Hvala vam na pozivu.